Sarajka je uz apel dostavila i fotografiju osobe sa nadzorne kamere s ciljem da upozori komšije i javnost, te apeluje na nadležne institucije da ozbiljno pristupe ovom slučaju. Stanovnica Sarajeva uputila je uznemirujući apel javnosti, upozoravajući na višemjesečno uznemiravanje kojem je, kako navodi, izložena zajedno sa svojim maloljetnim sinom. Kako tvrdi, nepoznata muška osoba redovno se zadržava ispod njenog prozora u prizemlju zgrade u kojoj živi, narušavajući njenu sigurnost i privatnost, piše Crna hronika. Prema njenim riječima, najteži incident dogodio se prošlog ponedjeljka, kada su ona i dijete doživjeli, kako opisuje, pravi horor. Kada smo legli u krevet, na prozoru se pojavio muškarac koji me posmatrao. Nije pokazao strah, niti je pokušao pobjeći, navela je u svom obraćanju. Dodaje da je policija te noći pozvana 2 puta, ali da osumnjičena osoba nijednom nije pronađena. Nekoliko dana kasnije, u petak, nadzorna kamera je ponovo zabilježila istu osobu kako se nalazi ispod njenog prozora. Posebno zabrinjava činjenica da je, kako tvrdi, istog dana prepoznala istog muškarca i van zgrade, kada ju je navodno pratio do obližnje prodavnice i čekao nakon kupovine. Taj isti čovjek koji dolazi pod moj prozor pratio me i u prodavnici. Tada sam ga jasno prepoznala, navela je. U apelu ističe da osoba, prema njenim saznanjima, ne pokazuje strah od policije, jer se, kako tvrdi, vraća i nakon što su nadležni obavješteni. Također navodi da se u istom periodu često kvare ulazna vrata haustora, što dodatno povećava osjećaj nesigurnosti, ne samo za nju, već i za ostale stanare. Sarajka je uz apel dostavila i fotografiju osobe sa nadzorne kamere s ciljem da upozori komšije i javnost, te apeluje na nadležne institucije da ozbiljno pristupe ovom slučaju. Građani u komentarima izražavaju zabrinutost i pozivaju nadležne organe da hitno reaguju, podsjećajući da ovakvi slučajevi zahtijevaju brzu i odlučnu reakciju kako bi se spriječile moguće teže posljedice. Poštovane komšije, mjesecima imam problem s muškom osobom koja mi se vrti oko prozora. Živim sama sa sinom u prizemlju. Prošli ponedjeljak moje dijete i ja smo preživjeli pravi horor. Kada smo legli u krevet, na prozoru mi se ukazao čovjek koji me gledao i ni sekunde se nije prepao niti bježao. Policija je te noći pozvana 2 puta, ali ga nijednom nisu pronašli. U petak ga je kamera ponovo zabilježila kod mog prozora. Igrom slučaja, taj isti čovjek koji mi je dolazio pod prozor me je tog ponedjeljka pratio i u Konzumu i čekao me nakon kupovine, te sam ga tada prepoznala. Poslat ću vam sliku osobe sa nadzorne kamere, čisto da znate s kim imate posla. Ponavljam, ne boji se policije, vraća se nakon što je ista pozvana i nastavlja svakodnevno narušavanje moje privatnosti, kao i privatnosti stanara koji su primorani ispaštati zbog budale. Također da naglasim da se ulazna vrata našeg haustora redovno kvare baš u ovom periodu otkako je krenulo njegovo patroliranje pod mojim prozorom. U prilogu šaljem fotografiju, napisala je.